ja sam Drago Jakovčević, pop, rock i jazz saksofonist. U zadnje 2 godine sam za Croatia Records izdao 3 CD-a i LP. Radi se o top pop hitovima. To su pjesme svima dobro poznate, imaju svaka najmanje 10 milijuna pregleda. I kao što ste sad vidjeli na ovom nastupu ovdje u Travnom, ljudi to vole. To su zapravo pjesme za sve generacije od 70-ih, 80-ih, 90-ih i najnovije pjesme. Čak evo svirao sam večeras od Miley Cyrus koja je dobila Grammy. A inače može me se slušati ako se prati preko društvenih mreža. Ja vrlo često nastupam. Sad sam svirao, kao što sam rekao, u Travnu. Sljedeći mjesec ću svirati u gradskoj kavani na trgu Bana Jelačića. Pa ću onda svirati na moru na brojnim beach barovima. Pa onda isto tako sviram i jazz sa Valerijom Nikolovskom i Viktorom Lipićem. Primjerice svirat ćemo u Zadru, svirat ćemo na Šolti, svirat ćemo na Cresu. Evo, to je bilo ukratko i veselim se vašem posjetu na moje koncerte.